Zagreb je u dosadašnjoj povijesti imao 46 gradonačelnika. Mnogi od njih nisu ostavili veliki trag. Neki, kao primjerice Mošinski, Heinzel i Holjevac, bili su spretni predvodnici grada koji se i u teškim vremenima, polako i sigurno, uzdizao do bogate i raskošne hrvatske metropole. To je sramota, nezabilježeno i neoprostivo. Zagreb mora biti najuređeniji i najčistiji grad u Evropi. I on to može biti. Njima se 2000. pridružio i u mnogome ih nadmašio radišni Milan Bandić, gradonačelnik neiscrpne energije, čovjek okretan i stalno u pokretu. Ne bez razloga, on može ustvrditi da je živio i da živi Zagreb. A Zagrepčani na izborima kao da osluškuju jeku davnih vremena. Još 1851. Ban Jelačić ih je pozvao da biraju ljude poznate domoroce, ljude praktične, kojima djela za riječima ne zaostaju. Mi ne želimo vladati, mi želimo upravljati gospodarskom i socijalnom krizom u Zagrebu. Mi želimo služiti Zagrepčanima i žrtvovati dio osobnog za dobrobit naših sugrađana. Pozivam sve koji su spremni na isto da nam se pridruže. Kod Milana Bandića djela su tijekom njegovih mandata zaista ispred riječi. Gradonačelnik je to poslovične upornosti i otpornosti, jer za svaki potez koji teži izgradnji Zagreba kao istinske europske metropole po mjeri čovjeka, na bučnom je udaru političkih zavidnika. Ne mogu ga smisliti ni oni koji šute u udobnoj oazi filozofiranja o nekakvom drukčijem Zagrebu. Usprkos svemu, Bandić ide dalje. Uvijek bira onaj put koji vodi cilju najizravnijim smjerom i dakako nameće najveću odgovornost. Pritom je, za razliku od svojih prethodnika, stalno u pokretu. Nadasve voli biti na licu mjesta, da hvali, da savjetuje, ali da oštro opominje one koji ne rade dobro. I koji je to idiot napravio? Ja bih ga volio upoznati. Gradonačelniče, evo projektanta. Da. Di si? Dođi, šef. Ajde. Odi, molim te, što si se vodio? Što si se vodio s ovim da nismo napravili tunel od 2 metra sa metra? Koje je umjetničko, da objasni mi, molim te. Nitko se dosad nije susretao s toliko ljudi iz raznih zagrebačkih sredina, s kojima Bandić otvoreno priča i prepire se, sklon verbalnim duelima s doskočicama i neoborivim brojkama i činjenicama. Priprema se kao da će ga pasti pola metra. Moramo sve napraviti. A onima koji bi htjeli da tako ne bude, ja mislim da je njih jako malo. Možda su ponekad malo glasniji, ali mi ćemo njima pokazati da savršenom organizacijom i voljom da riješimo problem, razočaramo. A to je samo dokaz, kako sam kaže, da je s građanima 365 dana u godini. Takva energija da kako osvaja mnoga srca, iako Bandić trpi više napada nego što uživa u slavlju. Rezultati takvog rada su golemi, takvi da preskaču ovo stoljeće. Gledano iz zraka ili sa tla, tu je projekt Domovinskog mosta. Tu je moderno opremljena zgrada hitne pomoći. Tu su Muzej suvremene umjetnosti i Muzička akademija, izgrađeni gradskim i državnim sredstvima. Škole i vrtići prioritet su grada koji brine o obrazovanju mladih i obiteljskom životu svojih građana. Velebna Arena Zagreb i blještavi poslovni centar izrasta u nekadašnjem sivilu Radničke ceste. Nove su atraktivne zagrebačke vizure, kakve bi poželjeli mnogi europski gradovi. Pročistač otpadnih voda zavidnog je kapaciteta i izgleda, koji skriva što se prerađuje u unutrašnjosti njegovih neobično oblikovanih pogona. Prosvjedi protiv prometnih gužvi imaju konkretan odgovor. Gradom kruži 400 autobusa i skoro 300 tramvaja, od kojih 142 niskopodna, pogodna za starije građane. Cijena od 4 kune za pola sata vožnje izvrgnuta je ruglu, iako ZET sada prihoduje više nego ikada. Konačno rješenje Branimirove i brojne garaže doprinosu bržem gradskom prometu. Vrijedi spomenuti i brigu Milana Bandića za sport, rekreaciju i zabavu sugrađana. Nije uređen samo nekad zapušteni bundek. Imamo ovdje tri ljubavi danas.
Jedna je flora, art i cvijeće, druga je ljubav, naša djeca, i treća ljubav su tate, mame, dede i bake. I za najjači pljesak za te tri ljubavi. Tu su blještavi adventski dani i neizmjerno atraktivna Snježna kraljica na Sljemenu, poznata u svjetskim razmjerima. Očekuje se izgradnja Sljemenske žičare koju su mnogi obećavali, pa i on sam, ali je tek sada došlo vrijeme da se ona i ostvari. Vozit će 1500 ljudi na sat za 16,5 minuta do nadmorske visine 1030 metara. Zagrebačke fontane kao nastavak Lenucijeve potkove možda su najnapadaniji Bandićev projekt, iako svojom ljepotom pljene pozornost svakog prolaznika i došljaka u grad. Tu se najbolje osjetila zavist političke sredine osjetljivih živaca na sve što je lijepo i dobro. Novi projekti, od uređenja gradskih fasada i gospodarenja otpadom, kongresnog centra i rotora Remetinec, do nove dječje bolnice i zapošljavanja na Velesajmu, najavljuju još bolji Zagreb, za koji Milan Bandić daje sve, pa makar bio i njegova žrtva. Posebno su mu dragi budući spomenici, doktoru Franji Tuđmanu, domovini Hrvatskoj, žrtvama Holokausta i Nikoli Šubiću Zrinskom, jednom od najvećih hrvatskih junaka. Idemo delat. Bila je i ostala najpoznatija krilatica vizionara modernog Zagreba, gradonačelnika koji se nikad nije plašio izazova i teškoća. Zagreb kao metropola zasigurno neće biti samo nedosanjani san.